Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav na početku novog izdanja Sportskog centra. Ostanite s nama. Dobro večer, večeras radimo vježbe snage i izdržljivosti, pa nam se pridružite i uživajte s nama. Stavit ćemo ruke točno ispod ramena. Maksimalno ćemo opustiti noge, istražni dio leđa, donji dio leđa. I podići ćemo prsa, tako da laktove čvrsto stisnemo uz tijelo i lagano podignemo prsa i pogled prema gore. I ovdje dišemo. Ramena guramo čvrsto i daleko od ušiju. Opuštamo noge i izdahom opustimo na jedan obraz. Udahom stavimo dlanove točno ispod ramena. Čvrsto stisnemo laktove i idemo u položaj balasane. Podižemo se na koljena i izdahom puštamo ruke daleko. Udah prema naprijed, puštamo prsa prema dolje, idemo opet u kobru. Čvrsto držimo laktove. Još malo višlje. I izdahom pas prema dolje. Prsti su u podu. Izdužimo cijelo tijelo. Jedan udah ovdje. Izdahom puštamo zdjelicu i cijelo tijelo u pod. I ostavljamo prsa prema gore, laktove uz tijelo. I pas prema dolje sa izdahom. Pogledamo prema naprijed. Idemo u poziciju skleka. Tako da je cijelo tijelo u ravnom položaju. I guramo lagano pete prema natrag. Gledamo prema podlozi ili prema naprijed i nježno dišemo. Izdahom pas prema dolje. Izdužimo cijelo tijelo. Gledamo prema naprijed i pustit ćemo se na laktove. Lagano savinemo koljena, puštamo se na desni, lijevi. Desna ruka ide gore, lijeva ruka gore, izduži noge, gledaj naprijed. I idemo desni lakat, savini koljena, lijevi lakat. Gledamo prema naprijed. Desna ruka gore, lijeva ruka gore. Izduži noge, pusti glavu, dišemo. Pogledamo prema naprijed, ići ćemo bočno, desna ruka je točno ispred lica, ispod ramena i okrenemo se bočno na desnu nogu i lijevom rukom otvorimo prema gore. Struk je visoko, držimo zdjelicu visoko i dišemo. Izdahom u drugu stranu. Samo okrenemo tijelo točno i ruka ispod ramena. Desna ruka visoko gore. I izdahom pustimo. Na koljena, izdahni, udahni i balasana. Sa mnom je danas u studiju predsjednik Automoto Karting kluba Kobra iz Virovitice, Mario Moslavac. Lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju Sportski centar. Hvala na pozdravima. Želim dobro večer i vama i vašim gledateljima. Evo, možete nas za početak upoznati sa kartingom. Kakav je to sport? Pa karting sport je jedan, svi kad kažemo, kad spomenemo riječ karting, misle da je to samo sjedni vozi i gas kočnica. Ali to je puno kompleksnija stvar, znači i od same psihofizičke pripreme vozača, pripreme vozila
i taj sport vam u stvari spada u kategoriju tehničkih sportova gdje je priprema vozila, okvira, rame, šasije, motora i svih tih dijelova koji čine jedno vozilo najbitnijim u cijeloj priči. Vozači su jako veliki faktor u toj cijeloj priči, ali što se tiče cijelog paketa, mi to zovemo paket, znači vozač, vozilo, staza, uvjeti na stazi, to je jedna tehnička disciplina u kojoj ne pobjeđuje samo sposobnost vozača, nego i sposobnost onih svih onih mehaničara i sve one ekipe prateće koja dolazi od svakog vozača. Dakle, to je kad netko pobjedi u kartingu, znači nije samo pobjeda onog koji je vozio, nego i pobjeda svih onih koji su iza tog vozača stajali. Sudjelovali u tome sve. To je jedan adrenalinski sport, je li tako? Je. Znači, svaka neka, ajmo reći, brza vožnja, ali tu isključujem bilo kakvo ludovanje i ludost, u tijelu čovjeka proizvede neki adrenalin i neku uzbudljivost, ali želim napomenuti u ovoj emisiji da vozači kartinga voze, treniraju i natječu se u kontroliranim uvjetima, znači u strogo kontroliranim uvjetima, gdje je svaka staza na kojoj se ili trenira ili održavaju neka natjecanja, mora imati svoj papir, svoju licencu za tu stazu koju neko pregledava i ovjerava svojim potpisom da su zadovoljeni svi sigurnosni elementi. Treba li vozač imati neke posebne vještine? Pa naravno da treba. Znači, prvo mora imati smisla za to, drugo treba ga to zanimati, a onda kad uđe u tu cijelu priču, znači trening je ono nešto što je najbitnije. Dobivanje te licence, trkačke licence, vozačke licence, nije nešto posebno teško. Svi završe neki kamp mladih vozača gdje se isprofiliraju oni najbolji, ali oni malo slabiji. Danas su vremena gdje u svakom sportu imamo neki deficit sportaša, tako da tu smo možda malo smanjili neke ulazne vještine, ali svi oni, znači, kroz rangove natjecanja onda dižu svoje znanje i vještine. Vještine se razvijaju treniranjem i upornošću. To je ono najbitnije. Mm-hmm. Možete nam reći kako izgleda jedan trening vozača? Trening vozača se sastoji iz dva dijela. Priprema samog vozača da bi sjeo u karting. Znači, tu dolazi do njegovog oblačenja, znači to je sve homologirana oprema koja je propisana, znači ne može se to sjesti u nekoj trenirci, kratkoj majici. Mislim, teoretski može, ali to je strogo zabranjeno. I priprema vozila. Sad zavisi o kakvom vozilu se radi, priprema traje kraće ili duže. I vozač, znači, dok na sebe sve obuče to što treba obući, onda to... I onda kad zavisi što trenira, da li trenira sektore brzine po zavojima, da li trenira ulaze u zavoje, da li testira motor na brzinu na pravcu staze. Znači, to je kompleksna stvar. Znači, svaki trening nosi nešto svoje. Od opreme najvažnije što je imati? Sve najvažnije. Znači, ovo sve što ću vam nabraviti je sve najvažnije. Svi kažu kaciga glavu čuva, ali nije samo kaciga u toj cijeloj priči. Znači, od zaštitnih cipela koje su, znači, homologirane, znači, koje su, ne mogu se zapaliti, znači, potpuno protuzapaljivog odijela, znači, homologirane i kacige, rukavica i u manjim klasama, znači, za djecu do 10-11 godina starosti, 12 u stvari, su propisani oni ovratnici koji se kopčaju na kacigu i na odijelo, tako da ne bude, da ne dolaze do nekih trzanih ozljeda vrata. Evo, sa koliko godina bi se trebalo početi voziti karting ako se netko misli baviti na većoj razini? Pa ovako, propisana dob minimalno postoji u Hrvatskoj i da bi dijete nastupilo na prvenstvu Hrvatske, minimalna dob za vozača je 5 godina. Znači, sa 5 godina djeca već može... mogu nastupiti. Mm-hmm. Mi u teoriji ne prakticiramo da imaju baš 5 godina, tamo negdje od 6 godina ih baš im izdajemo licence, ali dobna granica od 5 godina postoji kod nas u Europi. Za sve
za sve u Hrvatskoj, ali na nekoj višoj sceni postoji jedna krovna organizacija koja se zove CIKFIA. FIA je za Formulu 1 automobilizam, CIKFIA je za karting, ali to je sve ista firma, ista krovna organizacija za automobilizam u svijetu, koja propisuje te neke, ako nešto propisuje, onda znači propisuju te neke najbitnije sigurnosne aspekte, a dobna granica je jedan od njih. Znači, od 5 do 7 godina djeca mogu. Malo čudno vidjeti dijete kad hoda pokraj staze, kaciga je puno veća od njega samog i onda vidiš ono samo kaciga negdje hoda, a ispod kacige je malo tijelo. Mala glavica. Da. Evo, mnogi možda i ne znaju da imamo i mi karting stazu ovdje u Virovitici, na Vojarnoj. Pa evo, možete nas upoznati sa klubom. Kada ste krenuli sa radom? Klub je osnovan 2007. godine, krajem 2007. godine, iz ne nekih preogromnih razloga, znači nas par smo se sastali i osnovali klub, jer smo ljeto prije toga na bivšem vježbalištu autokluba Virovitice vozili neke kartinge, pa imamo mi osnovati neki svoj klub, pa čak smo bili i neću reći sprdnja, ali smijali su nas, vidi šta ćete sad vi karting u Virovitici, to gdje je Virovitica, od Zagreba, od nekih velikih središta. Međutim, mi smo gurali svoj plan neki i proljeće 2008. je bilo najbitnije za klub. Napravili smo jedan karting open day gdje smo na to isto staro vježbalište autokluba, autoškole, pozvali apsolutno sve građane, znači jedan otvoreni dan gdje su svi mogli doći probati voziti karting. Kartinge koje smo u tom trenutku imali, njih 4 komada, smo između sebe kupili na kredit. I tak je krenula priča o karting sportu u Virovitici. Postoji jedna još prije priča, to ću vam isto ispričati, ali ova zadnja priča je krenula 2008. gdje smo na taj način, i onda su ljudi vidjeli, došli, imali smo znači baš veliku... Baš smo imali veliki odaziv, došlo je puno ljudi. Normalno, gradonačelnici, načelnici, ovo ono. I desila se ideja zašto u Virovitici ne bi se izgradila karting staza. Uz veliku pomoć privatnih tvrtki, od kojih nikad ne mogu ne spomenuti tvrtku Romić Promet, počela izgradnja staze koja je izgrađena u rekordnom roku. I znači ovo što sam ispričao bilo u 5. mjesecu, a mi smo gotovu stazu imali u 8. mjesecu. Znači za 3 mjeseca od ideje do realizacije. Izgradnja staza je onda bila eksplozija svega, znači tu je od vozača, od neki od nas otišli u smjeru sudaca, organizatora natjecanja, svako se pronašao u klubu. Stotinjak članova je bilo tada u klubu, sad je manje. Ali tad je to bila eksplozija svega i klub je krenio ono baš uzlaznom putanjom, ali staza je znači ono nešto najbitnije. Što se tiče karting staze, Virovitička staza u ovom trenutku je jedina licencirana staza u Hrvatskoj na kojoj se mogu održavati nacionalna natjecanja i neka internacionalna kojih za sad nemamo u kalendaru. Sve druge staze su ili nisu produžile licencu staze iz nekih razloga ili treba nešto ulagati, ili su izgubile status staze sa licencom. Tako da u ovom trenutku jedina karting staza u Hrvatskoj se nalazi u Virovitici, koja je licencirana po najstrožim sigurnosnim standardima i na njoj će se ove godine održavati natjecanja koje imamo u pripremi. E sad, u ovom trenutku ne znam da li će biti za rokovo nešto ili će biti tamo kasnije u jesen, 9. mjesec. I to je to. Isto tako, karting staza se koristi i za utrke motora. Znači, imamo ove godine 2-3 utrke motora. Prvenstvo Hrvatske u Supermotu, to su ozbiljni motori, se voze kod nas na stazi skuterima. Imamo organizatora izvan Hrvatske koji će ove godine u ljetu napraviti jednu šesterosatnu moto utrku neprekidnu. Takozvani endurance, to je nikad viđeno u Hrvatskoj do sad. I tako da radimo, svako nešto od nas u klubu radi na svom polju. Nas teoretski troje, ja kao predsjednik, dopredsjednik i tajnik, držimo to sve pod kontrolom. I svako od nas je zadužen za neki svoj dio posla. I
Tako da sve u svemu neko klapa. Koliko imate aktivnih vozača? U ovom trenutku, nažalost iz Virovitice nemamo ni jednog vozača. Ali to nas u karting sceni nije bitno. Mi smo regionalno jako mala sredina na globalnoj razini. Sad je li neko iz Virovitice ili je iz nekog mjesta pokraj Virovitice. Ali sve skupa imamo u ovom trenutku 4 vozača koji zajedno nastupaju, znači nastupaju u svakoj svojoj klasi, skupljaju vrijedne bodove. U ovom trenutku u ovoj 2019. sezoni još uvijek držimo 3. mjesto u prvenstvu Hrvatske. Prošlu godinu smo ekipno završili 3. i pretprošli smo bili prvaci države. Tako da imamo mi toga u vitrini tih pehara. Jedanput kad budete došli kod nas, kad budete to vidjeli, onda ćete vidjeti da su vitrine pune. I ono što recimo isto jedna od najzanimljivijih stvari, u ovako kratkom vremenu u klubu imamo čak recimo i vozača koji je 3 puta uzastopno osvojio naslov prvaka države, koji je nositelj zlatne kacige, to je najveći naš Filip Romić. Znači, dečko je osvojio apsolutno sve u Hrvatskoj što se može osvojiti i onda je prešao na neke autoutrke. Ali znači, ozbiljno se radi na svim poljima, od treniranja, od pripreme, od staze, od sudačkog dijela, neki od nas rade i po utrkama izvan Virovitice, tako da to je to. Evo, vi ste baš jučer bili na jednom natjecanju i vi ste sudac. Tako je, da. Ja sam se u ovom svemu pronašao najviše u suđenju i otišao sam u tom nekom smjeru. Tako da, evo, danas sam predsjednik komisije za suce na razini države. Što se tiče licenci, znači tu imam sve licence najvišeg ranga, tako da mogu raditi kao delegat na svim natjecanjima u Hrvatskoj, izvan Hrvatske, europska svjetska scena, tako da evo, baš sam sinoć kasno došao iz Beograda, bi je bila utrka FINE centralne europske zone koja se je bodovala i za prvenstvo Srbije i prvenstvo Hrvatske. I na taj način sam sebe pronašao u tom sportu. Neko nešto drugo voli, ja volim to i ne mogu ne spomenuti, nas u klubu ima 11 sudaca i sutkinja sa najvišim specijalističkim licencama. Tako da u principu gdje god da održavamo natjecanje, znači imamo takvu ekipu da bilo gdje u svijetu možemo samostalno organizirati utrku. Gdje se natječete i imate li uskoro kakvo natjecanje? Ove godine je malo specifična situacija zato što smo ušli u tripartitno prvenstvo sa Republikom Srbijom, Republikom Slovenijom i sa još jednim međunarodnim kupom koji vuče rezultate iz naših utrka i sve to skupa se boduje za centralnu europsku zonu pod FINim patronatom. Pa su utrke manje više svima izvan Hrvatske. Kad je prvenstvo Hrvatske, vozi se vani, kad je prvenstvo Srbije, vozi se kod nas. Slovenija još u tu cijelu priču kad uđe. Od ovih 6 utrka u Republici Hrvatske, jedna bi se trebala održati u Virovitici. Sad ono što sam rekao, ne znam da li će to biti 8. ili 9. Mm-hmm. mjesec. Ali svakako, šta god da bude, mi imamo u planu organizirati jedno natjecanje, pa makar i klubskog ranga za naše Rokovo. Tako da radimo na tom smjeru. Mi kad organiziramo natjecanja, bilo da bude za kup grada Virovitice ili prvenstvo svijeta, mi ga jednako kvalitetno organiziramo. I isto kad dođete, onda ćete na našim zidovima vidjeti te zlatne plakete za najbolju organizaciju od kad smo se pojavili u tom sportu u Hrvatskoj. Tako da neko i to kod nas u klubu vodi organizaciju, pa je u tom smjeru usmjeren, tako da pokrili smo apsolutno sve. Evo, možete našim gledateljima reći da li vam se članovi mogu pridružiti tijekom cijele godine? Naravno, mi smo udruga kao i svaka druga na području grada, županije, Republike Hrvatske i primamo članove uvijek. Članovi kod nas imaju određena članska prava. Imamo više tih članskih tipova na koji način možeš ostvariti svoje člansko pravo. Naravno, otvoreni smo za sve, pozivamo sve koji su zainteresirani, da li žele biti vozači, suci, da li žele biti organizatori, šta god. Tako da, svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli.
Kako se klub financira? Kako uspijevate pokriti te sve troškove? Imate li podršku lokalne zajednice? Naravno, znači kao i svaki klub, sportski klub, svi mi, kako da kažem, škripimo. Nije to ni približno onome što bilo kojem klubu treba. Članovi smo iz sportske zajednice grada Virovitice koja nas, iz čijeg budžeta dobivamo godišnje određeni dio budžeta. Velik dio tog novaca odlazi na održavanje naše staze jer imamo ogroman kompleks na kojem imamo tri kosilice koje svaki tjedan rade barem 5, 6, 7, 8 sati. Hladni pogon, znači održavamo sa i naravno karting školu, od tih novaca isto održavamo. Gdje svake godine određeni broj djece koji nam se javi i školujemo i dovedemo i do onog stadija gdje mogu zatražiti preko saveza svoju licencu. Neki od njih to zatraže, neki ne, ali svake godine mi to radimo i naša karting škola je dosta priznata u Republici Hrvatskoj. Od ostalih nekih izvora financiranja, to su naravno donacije. Javljamo se na ove javno oglašene donacije koje oglašavaju određeni ti privatni i poslovni subjekti. I tako nekako uspijemo završiti neku priču na godišnjoj razini. Ali bez toga ništa od toga. Znači, sport počiva stvarno na velikom. Ova moja komisija u Zagrebu, znači u Savezu se zove Komisija za suce i volontere. Znači, kompletan sport dok tak ne bude funkcionirao kao što recimo naš na državnoj razini funkcionira, ništa od toga neće biti. Znači, onaj ko se želi baviti sportom i u tom sportu zaraditi neke novce, taj to više neće, nego bitno je samo da može dati sebe i neku osobnu zadovoljstvo dobiti. Što dobiješ nazad, to ti je najveća plaća. Da li se građani mogu, na primjer, vama javiti pa doći voziti karting? Ovako, znači, mi smo udruga koja nema prijavljenu nikakvu gospodarsku djelatnost i mi nismo od onih klubova koji naplaćuju vožnju u našim kartinzima, znači mi imamo svoje kartinge u svom vlasništvu. Znači, takozvana ta renta kod nas ne prolazi. Tako smo se dogovorili na početku priče i to je i danas tako. Jer obično gdje god da se pojave neke novci, onda se to raspadne. Mi se toga nismo htjeli uopće da se dotakne. Ali svi, ali doslovno svi koji kod nas dođu, mogu doći, mogu sjest, mogu probat. Mogu nakon toga odlučiti, znači probat potpuno besplatno. Nakon toga odlučiti da li to zanima, onda se učlaniti. Pa u odabiru tog članskog modela, onda član već vidi koja su mu prava i obveze naravno, ali i da li će se s tim baviti ili ne. Možete nam malo reći koju brzinu automobili dosežu? To vam ima veze sa tim klasama. Znači kartinzi su raspoređeni u klase, podijeljeni su u klase od onih najmanjih od 50 kubika do najvećih od 125 kubika i tu vam je velika razlika. Kartinzi, ozbiljni kartinzi danas koji proizvode najveće brzine, zavisi i o konfiguraciji staze. Ali recimo na našoj stazi, Virovitičkoj stazi, najveći karting na tom malom prostoru razvija oko 130 km na sat, a kad to stavite u korelaciju s autoputom, onda to izgleda strašno puno. Ali nije to ni približno opasno. Ako se pravilno koristi, karting ima jako nisko težište, vi ste od ceste na 2-3 cm, njegova konfiguracija svega je puno drugačija nego na autu i težište vozila je u minusu, na autu je u plusu, tako da taka brzina, tako vozilo, kad bi letilo sa staze, staje u par metara, tako da nije opasno. Ne bih htio da recimo da gledatelji dobe dojam da je to opasno. Da. Znači, to nije ništa opasnije od nogometa i bilo kojeg drugog sporta. Čak statistički smo na svjetskoj razini smo ispod nogometa 28 mjesta po opasnosti. Oho, zanimljiv tako podatak, je, vrlo je, zanimljiv. Tako je. Po vama, koliko je auto moto karting razvijen u Hrvatskoj? Ja bih rekao da je dosta dobro razvijen. Ali ja to mogu reći tako subjektivno.
jer vidim šta rade ovi ostale zemlje. Svi su oni pet koplja iza nas, mi to jako ozbiljno radimo na razini države. Vani to sve ima veze sa nekim novcima. Njih ima puno više, znači puno više vozača, puno više klubova, puno više svega, pa tu onda ima i puno više tih firmi koji proizvode sve to za karting. I onda tu ima puno novaca u stvari i onda se to sve temelje na nekom biznisu koji je uništio tu draž, kao što recimo još ima kod nas i u ovim državama iz regije bivše Jugoslavije, znači Balkana. Mi to držimo zaista, zaista profesionalno i dobro. U Hrvatskoj pogotovo, vrlo dobro je sve posloženo, cijela priča od odbora za karting sport, u kojem sam od 2009. pa onda ne može mi niko reći kak je bilo, sve smo prošli ovih 10 godina. Tako da, vrlo je ozbiljno to i jedino što malo nas je kriza unazadila kad je bila kriza, ostali smo bez, ja bi rekao i 50% vozača, sad se oni polako vraćaju. Ali treba će nam još na 2-3 godine da recimo dostignemo onaj broj koji je bio tamo 2007. 8. 9. 10. Koliko treba raditi na promociji ovog sporta u Virovitici? Pa u Virovitici svi znaju da je Kobra na vojarni, da je to staza. Svi znaju kad zujimo, jer na stazi imamo zvučni zid, mi zovemo izolaciju prema onoj Šlomovićevoj ulici, koja zvuk sa staze odbija prema gradu. Mislim da smo dovoljno dobro poznati u gradu, jer danas u Erni mi smo nekad bili sami, a danas tamo dolazi puno ovih koji se bave rekreacijom. Tako da jako puno ljudi tamo procirkulira na vojarni i jako puno ljudi nas i obilazi, dolazi, provjerava i gleda i zanimljivo im je i probaju. Tako da mislim da smo dovoljno poznati u Virovitici i da sad krećemo iz nekog početka, normalno da bi nam trebala neka promocija, ali mislim da je to. Mislim da svi znamo gdje smo i mislim da je i realno na kojem mjestu u sportu pripadamo u gradu, tako da s tim smo zadovoljni. I za kraj, evo, koji su vam ciljevi za dalje što se tiče kluba? Ciljevi su nam ostati visoko u tom državnom poretku. Zadnjih par godina stvarno rad, trud i zalaganje se isplatio, pa smo bili i prvaci. Nekad prije 5-6 godina smo bili juniorski prvaci države. Pretprošle godine smo bili prvaci, prošle godine treće mjesto. Ove godine će to biti realno teško zato što se vozi na jako puno država, tako da vozačima je to i neki izdašni financijski izdatak. Pa nismo sigurno da li će svi vozači izaći na sve utrke. Tako da cilj za ovu sezonu je biti recimo nekih prvih pet. To bi nam bio odličan rezultat. Cilj nam je da sva natjecanja koja budu na našoj stazi da prođu bez nekih većih problema i nekih nesreća kojih za sad nije bilo, nekih većih. Tako da ovo gdje jesmo, tu smo zadovoljni, to možemo, kako mi to kažemo, hendlat sa svim što imamo i za sad to ne bi htjeli mijenjati. Ako uleti neki bolji rezultat, bolje i za nas i za sve oko nas. Ja vam želim sreću u daljnjim natjecanjima i hvala vam što ste bili moj gost. Eto, hvala vam što ste nas pozvali, a ovim putem koristim priliku da vas pozovem da dođete malo i kod nas na stazu, da vidite klubske prostorije, te kartinge, da i probate da vidite kako to je. Jer dok ne sjednete u karting i dok ne napravite koji krug po stazi, neće vam biti jasno na koji način to funkcionira, a mi bi htjeli da budete još jedan od svih onih koji su s naše staze ušli sa smiškom. Hvala vam na pozivu, doći ćemo sigurno. Hvala vam. Bilo je to sve za večeras. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!